sniženja vladaju svim trgovinama Portanove, pa ako do sada niste iskoristili odlične popuste, sada je pravo vrijeme za to. Super kombinacije šarenih i laganih odjevnih predmeta čekaju na vas. Ormar je uvijek spreman za dodatno osvježenje. Ne propustite ovu priliku i kupujte po najpovoljnijim cijenama. Praznici su u tijeku, a vrijeme za igru nikada nestaje. Lijepo vrijeme stvoreno je za zabavu, a s obzirom na vrućine, igra je bolja u ugodnom i rashlađenom prostoru Portanove. Sve klince i klinceze koji su se danas tamo našli dočekali su odlične sportske, animacijske i društvene igre. Igrali su badminton, čovične, ljuti se najbrži grahić, šarene mostiće, najbrži štap i ostale zanimljive igre. Volim se igrati sa sekom, tombolu, volim se igrati vani i... Kad si vani, što se najviše voliš igrati? Su nogometa ili rukomet, nešto tako. A kako ti se sviđa danas ovdje u Portanovi? Super je. Kad je recimo ljeto i kad ste negdje na plaži, kako onda provodite vrijeme, što radite? Idemo na more i igramo s nečega u moru. Što se može igrati u moru? Može se dodavati s loptom, može se igrati vaterpolo, šta. Super. A što ti se ovdje najviše sviđa danas u Portanovi? Najviše mi se sviđala odbojka. Je li ima neka igra, recimo, da si novu naučila danas? Ne. Sve si znala od prije. Super. Što ti se najviše danas ovdje sviđa? Pa, što kažemo, zelene crte. A što se inače voliš igrati kada si negdje vani? Pa igrati se sa svojim igračkama. U Portanovi je sve na jedno mjesto, pa tako sve ljubitelje adrenalina karting staza očekuje na krovu i u garaži Portanove. Sve ljubitelje filmova u Cinestaru očekuju najnoviji svjetski hitovi, a odličnu kombinaciju zabave i rekreacije potražite u G-bowlingu. Isprobajte 9D simulator koji će vas odvesti na uzbudljivu vožnju u virtualnoj stvarnosti kroz 9 dimenzija. Slatki zalogaj potražite u lounge baru Waldinger gdje vas očekuje najfiniji sladoled, a predah uz omiljeni napitak potražite u nekom od kafića u Portanovi. Najmlađi svoju zabavu mogu potražiti u Twister dječjoj igraonici, a zabava za one starije od 18 godina uvijek je dostupna u Golden Sun Casinu.